U ovako dramatičnoj situaciji za Hrvatsku, SDS je pokušao na Plitvicama organizirati još jedno događanje naroda. I građani pozivam, kao i našeg, neću reći gosta, nego kao našeg građanina koji je i ovdje nikao, od čovječinu i čovjeka Šešelja. Milan Babić i Vojislav Šešelj te Slobodan Milošević, doduše uslikani prikeljen na zastavu, našli su se tako na jednom mjestu u misiji stvaranja Velike Srbije. U povodu današnjeg događaja oko Plitvica priopćenjem se oglasila i služba za informiranje 5. vojne oblasti. U priopćenju se navodi da je nakon završetka zbora poveća skupina ekstremista usprkos svim upozorenjima vojske krenula prema Plitvicama. Najekstremniji i izrazito militantni sudionici zbora probili su se zaobilaznim putem kroz šume prema domu 6. Ličke, priopćava je. Autobusi iz Like u smjeru Zagreba jutro su normalno prometovali preko Borja i Titove Korenice. U 11 sati zatvoren je promet preko Plitvica, pa je on usmjeravan prema Ličkom Petrovom selu i Preboju pod nadzorom pripadnika jugoslavenskih oružanih snaga. Cesta od Ličkoga Osijeka, a preko Ljubova i Bunića za Titovu Korenicu kontroliralo je Ministarstvo unutrašnjih poslova Hrvatske. Kako saznajemo u policijskoj postaji Gospić, sve sumnjive osobe i vozila koji su se kretali tim pravcem na takozvani mirni pohod prema Plitvicama vraćeni su. Dugo reklamiran i najavljivan miting od 15.000 ljudi zakazan za danas na Plitvicama održao se oko podneva na Preboju. Pred oko 2000 građana, pretežno iz Titove Korenice i nekih kninskih mjesnih zajednica, u poznatoj su maniri govorili Boško Božanić, predsjednik Skupštine Titova Korenica, Milan Babić i četnički vojvoda i predsjednik Srpske radikalne stranke Borislav Šešelj. 50-ak alkoholiziranih sudionika skupa uspjelo je probiti blokadu kod Preboja, ali su se nakon nekoliko kilometara dalje kod Jezerca razišli. Pretpostavlja se da je među pripadnicima ove skupine bio i Šešelj. Vitica, sve što je s ove strane te linije, to je Srbija, a ono sa zapada, to je možda Italija, Austrija, Mađarska, možda je Hrvatska, mi to ne znamo i ne interesuje nas. Šešelju će četnički snovi o Velikoj Srbiji biti ostvareni malo morgen. No, takvim planovima i Vojvodi danas su klicali kninski SDS-ovci, iako službeno imaju pridjev demokratski, a ne četnički u svom nazivu. Poštovani gledalci, dobra večer. 2 mrtvih, 20 ranjenih posljedice su oružanog sukoba pripadnika snaga Ministarstva unutarnjih poslova Hrvatske i naoružanih terorističkih grupa u Plitvicama. Do današnjeg raspleta došlo je nakon što je prije 3 dana nezakonito prisvojena imovina Nacionalnog parka Plitvice, a kninski policajci raspoređeni na tom području. Nakon što su na teritoriji Plitvičkih jezera, a na poziv vodstva Skupštine općine Titova Korenica, sredinom tjedna pristigli policajci takozvanog Sekretarijata unutrašnjih poslova Knin u namjeri da spriječe radnike poduzeća Plitvice, jednog od najljepših nacionalnih parkova u svijetu, za normalnom obavljanje poslova i ostvarivanje Ustavom Republike Hrvatske zagarantiranih prava, Ministarstvo unutarnjih poslova Republike Hrvatske izdalo je sinoć priopćenje u kojem se organizatori nezakonitih aktivnosti na području Titove Korenice upozoravaju da uspostave prvotno stanje na tom području i omoguće normalan rad Nacionalnom parku Plitvice. U protivnom, Ministarstvo unutrašnjih poslova će biti prisiljeno poduzeti zakonske mjere kako bi se uspostavio javni red i mir na Plitvicama. Slijedom toga i ono malo znanja pročitanog u udžbenicima vojnih i policijskih stratega, kod nas i u svijetu, akcija Ministarstva unutarnjih poslova Republike Hrvatske mogla se očekivati rano ujutro. Međutim, svaka je policija ista kad je u pitanju prisustvo televizijske kamere. Snimatelj Radovan Lauš i ja nakon dvosatnog uvjeravanja uspjeli smo preći oko 6 sati ujutro Koranski most. Tu je umjesto srpske zastave sa 4S vijorila hrvatska zastava. Nepunih 2 kilometra dalje naišli smo na barikade. Tu je u ranim jutarnjim satima po magli kolona Ministarstva unutarnjih poslova zastala da bi uklonila srušene bukve. Međutim, s obližnjih brežuljaka obrasli gustom šumom čuli su se rafali. Iz zasjede 5 pripadnika Ministarstva unutarnjih poslova je teško ranjeno u ovom autobusu. Mi nismo uspjeli ni stati, bili pripričani oni balvani i kad smo došli blizu tih balvana... Bez upozorenja mi nismo ni stali, čovče, nismo ni otvorili autobus, ni vrata, niti sam ja uspio ni ugasiti, još nisam stao. Pogledajte evo tu šajbu, evo vidite ovu pušku tu, možete vidjeti. Koliko godina imate?
Ja 58. sam godište. Pucali su pripadnici takozvanih kninskih odreda milicije, samozvanog šefa Mile Martića. Stigao pojedinac koji puca prema nama da skine osigurač, pa je trombolska mina samo pogodila i odbila se. Inače da je došlo do eksplozije, ošao bi cijeli autobus u zrak. Bilo bi gadno. Bilo bi najmanje 50 mrtvih koliko je bilo autobusa. Masakr. I onda je kolona Ministarstva unutarnjih poslova zaustavljana svakih 20 metara. Pucalo se iz šume na glavnu cestu. Sirene kola hitne pomoći poslije svake takve borbe upozoravale su na ranjene. Tako smo i mi sustigli kolonu. Policijska kola odvozila su uhapšene pobunjenike. Tragovi borbe na svakom koraku. Najteže i meni i snimatelju Laušu bilo je pred ulazom u hotel Jezero. Atmosferu rafala iz hotela i šume nemoguće je opisati. Jedna grupa pobunjenika pobjegla je, a dvojicu su uhitili radnici Ministarstva unutarnjih poslova. Rafali ove dvojice bili su namijenjeni i vašim izvještačima. Sada mogu reći iz pravog bojišta. Momci koji su oko mene, koji su ovdje duže nego ja, kažu da nikad nisu doživjeli krvavi Uskrs. Dokaz da ima ranjenih od hotela Jezero je upravo hitna pomoć koja se na trenutak zaustavila. Poštovani gledalci, vidite ona plava svjetla. Ovo su osobni automobili plitvičkih terorista. Imali smo sreću u nesreći da zabilježimo i odvoženje ranjenog radnika takozvane Martićeve milicije iz Knina, koji je 20 minuta iz ove zgrade pucao po vozilima i ljudima Ministarstva unutarnjih poslova. Mi smo ljudi, nismo životinje. Hoćemo mu digniti ovaj? Primi tamo jedan. Hoćemo mu digniti ovaj? Hoćemo, poslije ćemo to napraviti. Ovaj stil. Imaš što? Dečki, dajte ako imate još koju bondu da ga pokrijemo. Oko 10 sati pala je i posljedna utvrda, zgrada pošte u Plitvičkom nacionalnom parku. I tu je jedan pripadnik Ministarstva unutrašnjih poslova teško ranjen. Sat i pol prije plana Ministarstva unutrašnjih poslova Plitvice su oslobođenje od takozvanih specijalnih odreda Martićeve milicije iz Knina. Možete li nam reći što se u zadnjih nekoliko sati dešava na Plitvicama i kakvi su vaši planovi? Jedinica za posebne zadatke Ministarstva unutarnjih poslova Republike Hrvatske u cijelosti je izvršila postavljene ciljeve. Ne ugrozivši građane Republike Hrvatske, došla je u objekat Plitvice, rastjerala pripadnike razbojničkih bandi koji su postavili zasjedu uz cestu, koji su nenajavljeno otvorili vatru, automatsku vatru, na vozilo, na autobusu u kojem su se vozili pripadnici jedinice, koji su na licu mjesta ranili nekoliko pripadnika. Od te skupine veliki broj je odmah vrlo brzo bio uhvaćen, određen broj je i ranjen. Za sada njih više na ovom prostoru nema. Zna se da je se jedna grupa povukla autobusom u pravcu Knina i Titove Korenice. Vi ne idete samo do sela Mukinje, ne idete prema Korenici. Da li namjeravate krenuti tamo? Ja sam ispunio postavljeni zadatak i što odluči Ministarstvo unutrašnjih poslova bit će izvršeno i nadalje. Kod Mukinja se nalaze stacionirane i jedinice JNA. Da li ste kontaktirali s njima? U posjetu nam je došao na informativni razgovor jedan od generala JNA, dobio je osnovnu informaciju, zanimao ga je broj žrtava
sa obje strane i ponudio je svoju pomoć u mirnom rješavanju ove krize, za koju ja ne smatram da je kriza, pošto praktično sa samim stanovništvom ovdje na Plitvicama i okolnim selima nismo imali nikakvog sukoba. Dapače, ovdje je prisutna bila delegacija, kombinirana delegacija Hrvata i Srba koji su dobili naša uvjeravanja da prema stanovništvu se neće ništa poduzimati. Oko 14 sati za Titovu Korenicu otišlo je nekoliko bornih kola Jugoslavenske narodne armije, inače jedina vojna grupacija koju smo danas vidjeli. Iz Plitvica za HTV Saša Milošević. U današnjem okršaju jedinica Ministarstva unutarnjih poslova Hrvatske s teroristima Sekretarijata unutrašnjih poslova takozvane Krajine, kako je objavljeno u Hrvatskom ministarstvu, od ozljeda je podlegao pripadnik jedinica Ministarstva unutarnjih poslova Hrvatske Josip Jović. Prema izjavi tajnika Sekretarijata unutrašnjih poslova takozvane Krajine Mile Martića, u jutrošnjem je sukobu na Plitvicama poginuo građanin Titove Korenice Rajko Vukadinović. U današnjem sukobu pripadnika specijalnih jedinica Hrvatskog ministarstva unutarnjih poslova s pripadnicima Sekretarijata unutrašnjih poslova takozvane Krajine uhićeno je prema službenoj informaciji 29 terorista. 8 su bila u uniformama SUP-a takozvane Krajine, a ostali naoružani civili. Među uhićenima su i 2 člana rukovodnih organa Srpske demokratske stranke. To su Goran Hadžić, član glavnog odbora Srpske demokratske stranke, i Borivoje Savić, tajnik izvršnog odbora Općinske organizacije Srpske demokratske stranke u Vukovaru. Kako je protekao današnji dan u Plitvicama, Saša Milošević. Na Plitvicama je danas mirno, nema nikakvih incidenata, promet redovan, no neuobičajeno rijedak. Od sinoć u 20 sati ovdje su počele stizati snage JNA. Sada one pod kontrole drže dio područja od Koranskog mosta do Borja. Jedinice MUP-a zadržale su se u hotelima Jezero i Plitvice. Njihov komandir ističe da će tamo ostati dok ne dobije drugačiju naredbu. General Ivan Štimac, zapovjednik jedinica JNA, izjavio je da nema nikakvih ekscesa, te da naredba predsjedništva Jugoslavije o potpunom povlačenju snaga MUP-a nije ispunjena. Na Plitvicama je i delegacija Saveznog SUP-a. Kako pričaju rijetki prolaznici kroz Plitvice, u Titovoj Korenici se očekuje miting i sastanak Srpskog nacionalnog vijeća. Kako se jučer i danas puno gledatelja Hrvatske televizije javljalo da pojasnimo zašto je i kako došlo do sukoba na Plitvicama, ponavljamo sljedeće. Jučer ujutro oko 4 sata i 30 minuta policijska borna kola i 2 terenska automobila prošla su put od Koranskog mosta do pošte u Plitvičkom parku. Udaljenost je to 6 do 7 km. Cesta je bila prohodna, bez barikada i bez naznaka da je pripremana zasjeda. 10 minuta kasnije krenula je kolona od nekoliko terenskih automobila te autobus zagrebačkih transporta koji je prevozio pripadnike Ministarstva unutarnjih poslova Republike Hrvatske. Na 3. kilometru od Koranskog mosta naišli su na 4 srušene bukve preprečene preko ceste. Prilikom pokušaja uklanjanja barikada na zaustavljena vozila, a prije svega na civilni autobus zagrebačkih transporta, otvorena je bez upozorenja paljba iz zasjede. Tu je ranjeno 6 pripadnika Ministarstva unutarnjih poslova. Čelni ljudi Ministarstva unutarnjih poslova Hrvatske razgovarali su s novinarima u Zagrebu. Povod konferenciji bila je akcija MUP-a za uspostavljanje javnog reda i mira na Plitvicama 31. ožujka. Damir Matković sudjelovao je u tom razgovoru i evo što bilježi. Slavko Degoricija upoznao je novinare s trenutnim stanjem na plitvičkom području. Ovog časa se vrši od noćas uspostava policijske stanice u Plitvicama. Već su negdje noćas prve grupe naših jedinica za specijalne namjene vraćene u svoje baze. Ovog časa ja ne znam da li su sve vraćene, ali mislim da jesu. Ako nisu, do 12 sati imaju rok s naše strane da se vrati. I ministar Josip Boljkovac i zamjenik Slavko Degoricija još jednom su potvrdili da su s akcijom jedinica za posebne namjene MUP-a na Plitvicama unaprijed bili upoznati i Savezni sekretarijat za unutarnje poslove i Jugoslavenska narodna armija. MUP Hrvatske je poduzeo sve da se kriza na Plitvicama riješi mirnim putem, a u akciju se krenulo tek nakon što su se pripadnici nelegalno naoružanih skupina oglušili o višestruko ponovljena upozorenja. Dali smo do znanja ovim hajducima
i građanima koji čestito misle da dolazimo tamo da se maknu. Ja vam mogu potvrditi da smo imali takve snage i u ljudstvu i u tehnici da bi malo iz ta 2-3 prstena bio mogao da izbjegne živ. Ostavili smo im koridor kud su mogli i autobusima pobjeći, da ne padnu žrtve. Nažalost, na vrlo veliku žalost našu, a to se vidi iz ljudi koji su zarobljeni, iz izjava pojedinaca da su Martićevci gurnuli ljude s područja Korenice, seljake, molim vas, obuveni u gumene čizme batine ili borova. I tako su zarobljeni. Da idu u prvi red sukoba sa mupovcima. I da su Martić i gospoda iz Knina u 10 sati iz Mukinja u autobusu pobjegli i ostavili ljude Korenice i sela koreničkih, da tako kažem, na cjedilu. To su ti junaci. Ozlijeđeni i povrijeđeni teroristi koji su prevažani u zagrebačke bolnice i za koje je govoreno da su naši ranjeni privilegirano prevoženi u najbolje zagrebačke bolnice, a ovi u Šimunsku, u zatvorsku bolnicu, molim vas, još dan danas ovog časa, tako od 31. 16 sati kad su voženi, Rapajić Nikola, Tintor Dalibor, ne znam, mislim da je Dalibor Mirić, Stevo Vukadinović, Branimir Ivanišević, Branislav Tesvilar, Luka, nalaze se u Vinogradskoj bolnici, a ne u nikakvoj zatvorskoj bolnici. Dakle, imali su jednaki medicinski tretman kao i ranjeni policajci. Da tu ne bude nikakvih insinuacija, možete ovog časa to u bolnicama provjeriti. Novoosnovana policijska stanica Plitvice u sklopu policijske uprave Gospić počet će raditi još večeras ili sutra ujutro. Njezin redoviti sastav koji je stigao jučer uselit će u zgradu u kojoj je dosad bila uprava nacionalnog parka. Sada se obavljaju posljednje pripreme. Istodobno, od zapovjednika policijske stanice Plitvice doznajemo da su se sve jedinice specijalne namjene Ministarstva unutarnjih poslova povukle s područja nacionalnog parka. Naša kamera bilježi odlazak kolone njihovih vozila oko 3 sata poslije ponoći. Pripadnici MUP-ove policijske stanice osiguravaju samo prostor oko zgrade u kojoj su smješteni. Na cesti kroz nacionalni park prisutne su snažne, uglavnom oklopne jedinice Jugoslavenske narodne armije. Zapovjednik policijske stanice nam je rekao da do sada nisu imali susreta s predstavnicima armije ili stanovništva, iako će na njih spremno pristati. Kontaktirali su s predstavnicima Saveznog SUP-a, koji su ih, kako saznajemo, izvijestili da je stanje mirno. Atmosfera na tom području zasad svjedoči o smirivanju prilika. Nisu zabilježeni nikakvi izgredi. O i dalje prisutne napetosti svjedoče tek rijetki civili na cestama i promet vidno smanjenog intenziteta. Prema informaciji dobivenoj od pomoćnika ministra unutarnjih poslova Hrvatske Milena Brezaka, saznajemo da je na Plitvicama u toku radni dogovor pomoćnika komande 5. vojne oblasti generala Andrije Rašete, pomoćnika ministra za obranu Republike Hrvatske Josipa Perkovića i pomoćnika ministra unutarnjih poslova Hrvatske Vice Vukojevića. Na tom radnom dogovoru utvrđuje se obveze proistekle iz zaključaka predsjedništva Jugoslavije i Vijeća za narodnu obranu Hrvatske. Sastanak je značajan s obzirom na prisutnost jedinica Jugoslavenske narodne armije na Plitvicama na teritoriju Republike Hrvatske, a prije svega zbog različitosti zaključaka predsjedništva Jugoslavije i Vijeća za narodnu obranu. Kako saznajemo, o rezultatima razgovora javnost će biti na vrijeme upoznata. U Titovoj Korenici je poslijepodne u prisutnosti brojnih građana pokopan Rajko Vukadinović. On je stradao u nedjeljnom oružanom sukobu. 7 mladića ranjenih na Plitvicama posjetili su danas predsjednik Sabora Žarko Domljan i ministar vanjskih poslova Republike Hrvatske Frane Vinko Golem. Liječnici Kliničkog bolničkog centra Rebro izvijestili su ih da su zadovoljni oporavkom ozlijeđenih. Oni se osjećaju dobro, primaju posjete i nadaju se skorom izlasku iz bolnice.
Stanje najozbiljnije ozlijeđenog Desimira Ivaneže nešto je teže, ali zasad zadovoljavajuće. Oporavak bi mogla zaustaviti samo eventualna infekcija, koju su pokušali spriječiti većim dozama antibiotika. I inače, za bolesnika upravo je ovo postoperativno razdoblje najteže, no o njemu neprekidno brinu ekipe liječnika i medicinsko osoblje odjela za intenzivnu njegu. No to nažalost nije bio kraj obilasku bolnica. Mladen Kušec, član ekipe Hrvatskog radija jučer napadnute u Titovoj Korenici, prebačen je iz Bihaća u Zagrebačku traumatološku kliniku. Kolega Kušec, nije baš originalno pitanje, ali kako se osjećate? Prebijeno, stvarno prebijeno, ali u neku ruku i dobro. Dobro zato što u onoj situaciji gdje smo bili bez pretjerivanja pod totalnim naoružanjem civila, mi smo svi tri sretni da smo živi. Liječnici su ustanovili potres mozga, lom dvaju rebara te ozljede, ogrebotine, podljeve i kontuzije na licu, čelu i vratu, grudnom košu i plućnom tkivu. Kolega Kušec se nakon pretrpljenog šoka osjeća bolje, a osobito zahvaljuje liječnicima u Titovoj Korenici i Bihaću. Kad smo htjeli krenuti, skočili su na nas oko auta, blokirali nas, dokumente traže civili. Ja rekao, zašto da vam dam dokumente civilstva? On je izvadio milicijsku iskaznicu, ali samo vanjsku stranu, ne? Pa su nam objasnili da se i na to lovi, kao da su svi policajci, ne? Ali mislim da je to zajednička igra svih njih. I van iz auta, kad smo izišli van, počelo je odmah. Udrite jedan, čim je vidi jedan da te udario, tu su oni snažni. Skupilo ih se odmah 25, a ja mislim da je poslije bilo i 100 ljudi. Mene su izudarali dobro u trbuh, po rebrima, nogama. Pao sam dole, onda me uklao jedan nogom, a dalje ne znam više šta je bilo. Ekipa Hrvatske televizije je na Plitvicama, upravo pored rampe koja razdvaja jedinice Jugoslavenske narodne armije i policijsku stanicu Plitvice, Hrvatskog MUP-a. Dojam je vašeg izvjestitelja da je situacija prilično mirna i da nema napetosti. Međutim, da ne bi ostali samo na razini dojma, razgovarali smo sa zapovjednikom policijske stanice u Plitvicama. Ja mogu reći što se tiče stanja na Plitvicama, ono je nepromijenjeno u odnosu na dane koje se prošle iza nas. Ne raspolažemo sa bilo kakvim podacima da bi mogli biti napadnuti, ali poduzimamo mjere i dalje da bi se mogli zaštititi ukoliko budemo napadnuti. Recite mi, odnosi s vojskom. Na nekoliko metara ste jedni od drugih. Kakvi su odnosi sada? Što se tiče odnosa sa vojskom, za sada su vrlo korektni i nemamo nikakvih problema što se tiče toga. Sve je u redu. Gospodine generale, vaša procjena sadašnjeg trenutka na Plitvicama? Pa u toku današnjeg dana i celokupnog našeg rada i aktivnosti do sada nemamo ništa neobično, stanje je mirno. Mislim da svi radimo svoje poslove na prostoru pripadnika JNA, obavljamo redovne naše dužnosti, deo obuke, a pripadnici MUP-a na pojedinim punktovima vrše svoju redovnu službu i nema za sada nikakvih problema. Dok teroristi pucaju, miniraju, podmeću bombe, prijete smrću, ucjenjuju, a njihovi gospodari naređuju k tome još i hvatanje nedužnih ljudi, samo zato što su Hrvati. Na drugoj strani, u najdubljoj boli za poginulim sinom, kojega su ubili teroristi na Plitvicama, roditelji ne žele osvetu ni glavu za glavu. Duboka bol traje za Josipom Jovićem, a u Imotskoj krajini za njim plaću i Hrvati i Srbi. Na groblju u Aržanu i u roditeljskoj kući u ime Sabora njegov predsjednik Žarko Domljan stavio je vijenac i posjetio oca, majku, sestre, brata i ostalu rodbinu. Puno hvala. Bog vam dao zdravlje i pratio vas kod hodili. Moga sina nema, to je jedno, ali hvala Bogu pao je za Hrvatskog ludu zemlje i neka počiva, nek mu bude laka zemlja. Gospodine župniče, molim vas da izmolimo molitvu za dušom pokojnog Josipa. U ime Otca i Sina i Duha Svetog. Amen. I otpusti duge naše kako i mi dužnicima, našim dio oče naša, kojim se eto roditelji obraćaju svima, plačući za sinom koji je poginuo u borbi za Hrvatsku. Budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. A ja se nadam da žrtva Josipova nije uzaludna žrtva.
da je to žrtva koja će donijeti plodove, donijet će slobodu Hrvatsku. Pred tek započetom kućom koju je svojim rukama gradio pokojni Josip Jović, poginuli redarstvenik na Plitvicama, na pragu ruševne roditeljske kuće, Žarku Domljanu su predane amaterske videokazete sa pogreba na kojemu je bilo više od 100.000 građana.